tako lijepa, uvijek se sjećam nje. Bila je tako lijepa, kao tog jutra dan. Divna je ona bila, kada sam ostao sam. Više se nismo sreli, jer nju je odnio dan. To je poslovnost uz 20% popusta na telefonski poziv. Taksibel! To je nova dimenzija u pružanju taksi usluga. Taksibel! Da, samo Taksibel. Telefon 328-1144. Drvo sjeća da sam ja, a ti da si dama, da li tada bi željela ljubav među nama? Drvo sjeća da sam ja, da li bih bio tvoj, da li tada bi dijelila sa mnom život svoj? Da li bi me ti voljela, iskreno i vječno? Kad bih bio mlinar ja, u mlinu starom, što bi tada predstavljao u životu tvom? Kad bi stvarno bio drvosjećan, osjećam, ti me ne bi voljela. Da bi željela ljubav među nama, da li tada bi željela ljubav među nama? Nastavljamo dalje. Miljana Petrović, neka to ne bude u proleći. Drugarice biraju. 24 minuta do 4.